Srednji broj 6, početna cijena 20 kuna. Da je malo korana i kotač na blizinu. Sjetra je malo kotač na blizinu. Ne može, po 10 se nije. Pa nije niko ni nudio. Nije niko ni nudio 20. 31. puta. Da ga ofarbam u vrtu. 32. 33. Zoki, ja ode, ti ga meni dovesem. Kopa, skupio. 3. puta prodano, gospodine. Ima neko? 950 prvi puta. 1000. Tisuću prvi puta. Tisuću drugi puta. 1003. Gospodin. Ljudi su stvarno. Jesi. 1250. Od početne cijene od 100 kuna. Od 100 kuna. Misliš da vrijedi? Pa, vrijedi naravno za posao i za ovakve neke sitnice. Za početak nekakav je super. Mm-hmm. Malo ćeš ga srediti? Još ga treba nadorat mu nešto srediti i to je to. Koliko još uložiti? Pa ne znam, zavisi gume i ostale stvari, oko 500 kuna možda još je. I vrijedit će onda uloženo? Vrijedit će. A za što ti treba? Za posao. Za posao.